Iako je Europsko nogometno prvenstvo završeno, popularnost najvažnije sporedne stvari na svijetu ne jenjava, pogotovo kod naših najmlađih. Krančar, Srna, Modrić još uvijek su u srcima sve djece. Preko 160 mališana u dobi od 7 do 12 godina u narednih će 5 dana pohađati školu zabavnog nogometa. 12 instruktora i isto toliko asistenata djecu će provesti kroz poligon od 24 stanice igrajući se nogometnog hokeja, provlačenja kroz obruče i drugih neobičnih igara s loptom uz obavezno međusobno druženje popraćeno dječjim smijehom. Što je to škola zabavnog nogometa? A škola zabavnog nogometa, sama naziv govori da se djeca zabavljaju. Znači, djeca ne moraju biti talentirana, dovoljno je da su zainteresirana za bilo kako bavljenje sportom, da trče, da se zabavljaju i ostalo. Dakle, osim običnog nogometa, ovdje se igraju različite igre? Da, ima razno raznih igra, potezanje konopa, igre, hokej, ima svega. Ima razno raznih igara, 24 stanice koji će oni u 5 dana ovo. Rotirat se na 24 stanice. Znači 24 različite što nogometne, što ostale sportske igre. I koje se to vještine usađuju djecu? Usađuju se najbitnije da se djeca druže, upoznaju, da stječu prijateljstvo, da komuniciraju i da se zabave. U djecu se, osim vještina s loptom, dakle usađuju i druge osobine, kao što je poštivanje suparnika, fair play, te ih se odgaja u sportskom ozračju. Ideja o pokretanju ovakve škole nogometa krenula je 2003. godine iz skandinavskih zemalja, a u Hrvatskoj se provodi u okviru programa namijenjenima mladeži unutar Hrvatskog nogometnog saveza. Kako bi se klinci družili kroz ove igre na nogometnim terenima osječke Elektre i Olimpije, trebalo je samo prijaviti dijete u školu zabavnog nogometa. Kako ti se sviđa ovdje s drugom djecom? Odlično, super. Voliš igrati nogomet? Da. Za kog navijaš? Manchester United. I ko ti je najbolji igrač? Cristiano Ronaldo. Ja bih htio biti nogometaš kad narasteš? Da. Misliš da će ti ova škola pomoći pri tome? Oč. U školi zabavnog nogometa vidimo ima i djevojčica. Pa kako to da djevojčice vole nogomet? Ja volim nogomet zbog to što deda mi je bio isto nogometaš, a i tata mi je tu u zabavnoj školi pa me poveo zajedno sa sobom. Hoćeš li ti biti nogometašica kao i deda? Ma ne bi. Ne bi ja bila. Ja ću biti odbojkašica. A voliš sport? Da, obožavam. I kako ti je ovdje s drugom djecom? O, super, tu se lijepo zabavljamo, poljevamo se, tako sve, odlično. Ima zabavnih igara? Pa da, super je. Ima jedna igra koja je, bacite loptu u trampolin i tam nam je najbolja, onda kao volej, pucate i tako. Po završetku škole, djeca će dobiti prigodne diplome, te kape, majice, narukvice i bočice s oznakom UEFA. Djeca u školi zabavnog nogometa stvaraju i nova prijateljstva, a kako su od ukupnog broja prijavljene djece čak četvrtina djevojčice, instruktori nam u povjerenju pričaju, među klincima su prepoznali i rađanja prvih simpatija.